Pozdrav svima, ja sam Ivan Šeparović, student 6. godine Stomatološkog fakulteta. Danas obilježavamo Svjetski dan oralnog zdravlja i povodom toga imamo akciju u studentskom centru gdje educiramo naše kolege studente o važnosti i načinima održavanja oralne higijene. Pa krenimo. U osnovi svega stoji dobra zubna četkica. Brojni ljudi pitaju koja je najbolja. Najbolja su ona sa što većim brojem vlakana i sa što mekšim vlaknima da ne bi traumatizirao zubno meso. Što drugu grešku najčešće ljudi rade je to da stave jako puno zubne paste. Čim počnu četkati, to se zapijeni, pljunu sa strane i misle joj, posao je obavljen i prestanu. Stoga treba staviti što manje zubne paste. Sljedeće, dosta često ljudi četkaju obje čeljusti zajedno, pogrešno. Treba četkati čeljust po čeljust. Također, svi krenu sprijeda i dok dođu straga, prestanu. Zaborave, neka mjesta preskoče i što onda dobivamo? Karijes na stražnim zubima ili još gore, parodontnu bolest, kada se zubi rasklimavaju i ispadaju. Stoga, pravilno četkanje zubi bi trebalo izgledati ovako. Postavimo četkicu sa vlaknima pola na zubno meso, pola na zub. Četkamo kružnim pokretima, ne ribamo lijevo-desno ni gore-dolje. Dakle, kružni pokreti i pratimo konture zubnog mesa. Od sprijeda dolazimo straga i naravno ne bi nikako trebali zaboraviti sa unutrašnje strane također. To bi bilo to. Sve počinje ovdje. Svjetski dan oralnog zdravlja 2016.